Uspomena na hrvatske redarstvenike poginule 2. svibnja 1991. godine u Borovu Selu čuva se i kroz brojna prigodna sportska nadmetanja. Tako je u Jarmini 10. godinu zaredom održan memorijalni bočarski turnir koji je okupio 12 momčadi iz cijele Hrvatske. Organizator je bio bočarski klub Jozef koji nosi ime prema jednom od poginulih redarstvenika, jarminčaninu Josipu Culeju Jozefu. Turnir nikad jači. Imamo 4 prvoligaša. Žrinjevac, naravno, ne mogu govoriti. Onaj ko prati malo bočanje, jedno od najjačih svjetskih ekipa. Tako da će biti izvanredno. U sportskom smislu bit će turnir jako moćan. Po već 7. put na turniru sudjeluju i članovi Splitske Elektre, koji se u Jarmini i Slavoniji iznimno ugodno osjećaju. Mislim, ovo se ne doživljava svuda. Putovao sam na puno mjesta, čak Dubrovnik i ove Rijeka, Umag i te stvari, ali ovo je šta je... Teško ovako, ovo se ne zaboravlja. Ne zaboravljaju se dakako ni oni zbog kojih se ovaj turnir i organizira. Tu smo ispostavljeni razlogom da očuvamo sjećanje na naših 12 vitezova. To poviše prije svega toga. Da se sjetimo tih mladića koji su dali život, ne samo dali život, nego koji su mučki ubijeni i zato im treba uvijek poklanjati ovu pažnju kao mi što radimo sada. Knjige možda neće pisati o tome, ali mi smo tu da očuvamo sjećanje i prenesemo na našem djecu i unuke, ako Bog da zdravlja, da zna se ko je tu šta radio i moramo to očuvati nekako. Suosjećamo sa njihovim obiteljima, znamo toga dana šta se dogodilo u toj našoj Hrvatskoj 2.5.1991. godine. Suosjećamo i mi se ponosimo i vjerujemo dok je nas, neće biti zaboravljeni oni. I premda su rezultati ovom zgodom bili u drugom planu, valja ipak notirati kako je prvo mjesto u ekipnoj konkurenciji prema očekivanju osvojio zagrebački Zrinjevac, druga je bila vinkovačka Lokomotiva, a treće mjesto osvojila je Udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata iz Zagreba. Pojedinačno najbolji u disciplini bližanja u krug bio je Splićanin Matko Muslić, u preciznom izbijanju najbolji je bio Filip Veselčić iz Zrinjevca, a njegov klubski suigrač Tomislav Kolobarić proglašen je najboljim igračem turnira. A na Đakovačkoj kuglani Fortuna održan je kuglački memorijal 12 redarstvenika. Nastupilo je 12 kuglača, svaki je kuglao u čast jednog poginulog redarstvenika. Pobjedu je odnio Dubravko Glavaš, koji je kuglao za Željka Hralu, drugo mjesto, noseći majicu Marinka Petrušića, osvojio je Željko Biluš, a treće Ivan Živković u spomen na Mladena Čatića. Bio je to inače već 17. kuglački memorijal održan u čast 12-orice poginulih redarstvenika. Kroz natjecanje, održano na stadionu Hrvatskog nogometnog kluba Cibalija, ima još dužu tradiciju, ovogodišnje je već 19. u nizu. I ove godine organizirao ga je Savez školskih sportskih klubova Vukovarsko-srijemske županije. Odziv je bio izniman. 29 osnovnih i 9 srednjih škola, s tim da je ekonomska škola Vinkovci tu, oni su danas na državnom natjecanju. A i ove osnovne škole neke su bile na državnom natjecanju, pa je bilo teško to sve izorganizirati. Međutim, ima preko 1000 trkača, što je jedan izuzetno veliki broj. Održano je ukupno 12 utrka. Simbolika je jasna, svaka za jednog poginulog redarstvenika. U utrkama 3. i 4. razreda osnovnih škola pobijedili su Gabriela Abramac i Marko Lukić, oboje iz otočke osnovne škole Josipa Lovretića, iz koje dolazi i pobjednica utrke učenica za 5. i 6. razrede Paula Zekić, dok je kod dječaka tog uzrasta najbolji bio Lovro Nedjeljković iz vinkovačke osnovne škole Josipa Kozarca. Kod 7. i 8. razreda prva mjesta osvojili su Marija Lukač iz Otoka i Tvrtko Bosančić, Bartol Kašić Vinkovci. U kategoriji prvih i drugih razreda srednje škole najbrži su bili Sanja Grgić, vinkovačka ekonomska i trgovačka škola Ivana Domca i Antonio Dretvić, vinkovačka tehnička škola Ruđera Boškovića, a u konkurenciji 3. i 4. srednjoškolskih razreda prvi su kroz cilj prošli Katarina Martinović, ekonomska i trgovačka škola Ivana Domca, odnosno Filip Lovrić, tehnička škola Ruđera Boškovića. I u konačnici u utrci pripadnika HV-a prvo mjesto osvojio je Daniel Pastor, a u utrci policijskih djelatnika Marko Sambol.
Rukometaši Vinkovačke Spačve sinoćnjom domaćom pobjedom nad Zagrebačkim Medveščakom načinili su veliki korak prema ostanku u društvu najboljih. Riječ je o utakmici trećega kola Lige za ostanak u kojoj su Vinkovački zeleni bili u rezultatskoj prednosti tijekom cijelog susreta. Njihova pobjeda niti u jednom trenutku nije bila upitna, stoga je i posve zaslužena. Završilo je rezultatom 32-28 uz 8 pogodaka Ivana Raljevića i 7 pogodaka Mile Mišića, kombiniranih 15 uz nijedan promašaj. Ovo je treća uzastopna Spačvina pobjeda u isto toliko utakmica Lige za ostanak. Četvrto kolo na rasporedu je već u subotu kada će vinkovački rukometaši, koji su zoni ispadanja sada odmaknuli na 6 bodova, biti domaćin Gorici.